Evo ga led i voda. Dakle, u nedostatku snijega zime, skočni zglob liječimo sa ledom, sa ledom i hladnom vodom. Dakle, malo da divamo, smrbulimo i držimo što duže možemo. Dotle malo uživamo. Možemo da jedemo jabuku. Aha, tako je džojava. Evo, tu je čuvarkuća. Oma pored mene. Slučajno, ako zatreba neki lek, tu je. A zašto se zove čuvarkuća? Zato što čuva čovjeka i njegovo zdravlje. Jer čovjek je najveća kuća. Nije kuća objekat u kojem živimo, nego je kuća, mi smo kuća. Evo, za Boga, mi smo jedna mala kućica koju on stvorio, a čuvar kuća je ona čuvar koji nas čuva. Eto, kako ovdje izgleda situacija, dosta dobro. Ovo je, ovo je napolju. Uš. Trnula. Sam malo previše aktivnosti. Jutros. A se malo poremetilo, ali bit će bolje. Ajde. Ok. Evo, nakon 15 minuta držanja vode, držanja noge u ledu, mogu reći da se puno bolje osjećam. Par puta sam uradio ovako napolje, malo razgibao. Bol je sve manji. A mogu još nešto da kažem u vezi hladne vode. Ako osjetite prodjelu noge, recimo neki svrabež ili nešto, isto je dobro držati tako noge u hladnoj vodi sa ledom i to znatno pomogne. Za mnoge stvari je hladnoća najbolje rješenje, ali najveći broj ljudi se ustručava da to uradi. Kažem vam, prvih 15 do 30 sekundi možda je teško izdržati taj napad hladnoće na krvne sudove i sve, ali nakon toga uopšte se ne osjeti taj osjećaj smrzavanja, tako da je sasvim prirodno, prirodan osjećaj držanja noge u toj hladnoj vodi, tako isto i ruku. Bilo kakva infekcija na koži ili nešto na krvnim sudovima može da vam pomogne, jer uglavnom sve dolazi iznutra. Tako da hladnoća je jedan najboljih faktora koji s polja mogu direktno da utječu na popravak sistema unutar tijela.